podaci s kraja listopada sa Zavoda za zapošljavanje govore kako je u Osječko-baranjskoj županiji čak 35.396 osoba bez posla. Tijekom listopada povećanje broja nezaposlenih zabilježeno je u svim ispostavama Zavoda. U odnosu na isto razdoblje prošle godine broj nezaposlenih porastao je za 4.060 osoba. Najviše novoprijavljenih osoba došlo izravno iz radnog odnosa, njih čak 2.679. U prošlom mjesecu poslodavci su tražili 1091 radnika. Inače, nešto više od 55% nezaposlenih čine žene, od kojih je 24% starije od 50 godina. Građani Hrvatske mogu biti ponosni na ono što je postignuto Erdutskim sporazumom, jer od nečega na papiru nastao je mir, rekao je svojevremeno prijelazni upravitelj Podunavlja Jacques-Paul Klein. A na postignuto doista jesu ponosni u općini Erdut. Već 17 godina njima je obljetnica potpisivanja sporazuma o mirnoj reintegraciji Podunavlja i Dan općine. Sinoć je tim povodom održana svečana sjednica s gostima iz politike, predstavnicima prijateljskih općina iz Hrvatske, Srbije i Vojvodine. Govora je bilo o projektima i planovima za budućnost ove općine, ali se najviše ponosa istaknuta je činjenica da u multietničkoj općini Erdut godinama nema međuetničkih sukoba. 60-ak osoba prošlo je kroz projekt javnih radova na području općine Petlovac tijekom ove godine. Sada je došao red na njih još 20-ak, od kojih jedan dio radi na uređenju prostorija nogometnog kluba Petlovac. S obzirom da su natjecanja za ovu godinu završila, ovo je prava prigoda da se na zgradi odrade neki konkretni poslovi, kaže nam načelnik općine Petlovac Drago Dominić, te pojašnjava kako će osim uređenja stolaca na tribini dobar dio posla biti odrađen i unutar zgrade. Naime, nakon što su prošle godine zgradu izvana izolirali, sada su odlučili staviti izolaciju i na strop te postaviti novu rasvjetu. Načelnik je zaključio kako je izuzetno zadovoljan svim što je u ovoj godini učinjeno kroz javne radove. Osječko-baranjska podružnica UHDDR-a najavila i 9. memorijalno hodočašće Osijek-Vukovar. Značaj ovog hodočašća ogleda se i u svake godine sve većem broju hodočasnika. 2004. tek njih 19 krenulo je put grada heroja, dok ih se prošle godine okupilo čak 266. Skup kod prostora udruge na Vukovarskoj ulici počinje u 21 sat, a nakon prigodnog programa 17. studenog točno u ponoć kreću put grada heroja kako bi sudjelovali u koloni sjećanja. Hodočašće u oči kolone sjećanja Vukovara, složni su dragovoljci, je za sudionike noć povijesti o stvaranju Hrvatske države. Zbog loše organizacije hodočašća pozvani su svi svoje sudjelovanje prijaviti na broj telefona 502 012. Na Osječkom ekonomskom fakultetu dodijeljena su priznanja i nagrade najboljim radovima timova studenata koji su u okviru kolegija marketing strategije tijekom listopada radili na strategijama za poslovanje Borova. Studenti su uz podršku svojih profesora izradili strategije za brendove Startas, Navitas i Borosana, a prijedlozi i analize studenata koristit će se u marketingu ovih brendova u realnom poslovanju Borova. Vodstvo Borova istaknulo je kako nova uprava pridaje veliku važnost visoko obrazovnim snagama koje trebaju uspavanom gospodarskom gigantu dati snage za novi uzlet i oporavak. Nogometašice Osijeka nastavljaju svoju nezadrživu pobjedničku seriju u prvenstvu Prve Hrvatske lige. U papirnatom derbiju 9. prvoligaškog kola Osječanke su ostvarile gostujuću pobjedu protiv Rijeke Jackpot rezultatom 3-1. Pogotke za ekipu trenera Zvonimira Kolaka postigle su Kalamiza, Joščak i Andrlić. Zanimljivo kako su Riječanke postigle svoj počasni pogodak u 76. minuti susreta, a što je ujedno bio prvi pogodak koji su Osječanke uopće primile u ovom prvenstvu. Mreža ŽNK Osijeka je dakle bila netaknuta punih 616 minuta ovog prvenstva. Nakon maksimalnih 7 ostvarenih pobjeda, ukupna razlika pogodaka ŽNK Osijeka iznosi 61-1, što znači da su postizale gotovo 9 pogodaka po susretu. Nakon današnjeg oblačnog vremena s kišom, za sutra prognostičari u kopnenom području najavljuju promjenljivo oblačno vrijeme, no ipak sa sunčanim razdobljima. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura zraka kretat će se između 2 i 7, a najviša dnevno uglavnom između 6 i 11 stupnjeva Celzijevih.